23. oktobar je i upravo počinje emisija Pitajte, pitajte nas potpuno pro bono. Moj gost, advokat Ivan Simić, odgovara na sve ono što vas muči, a u vezi je sa pravnim nedoumicama koje imate u vezi sa životom u Beogradu, ali i Srbiji. Zovete nas iz Srbije, želimo vam dobar dan i čekamo vaše pozive. 3612-111 je broj našeg telefona i kao što je ispisano i ovog trenutka na malim ekranima, 065-2069-064 jeste broj telefona na koji vas molimo da samo pišete. Nemamo mogućnost da se na ovaj broj telefona javimo. Ivane, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao i dobar dan našim sugrađanima, našim gledalcima kao i gledalcima u čitavoj našoj republici. Mi smo gradska televizija, ali u prethodna dva pokušaja da budemo na usluzi Beograđanima, shvatili smo da nas gledaju i širom Srbije. Velika je čast biti na usluzi pre svega svojim sugrađanima, a naravno sugrađanima, mislim u smislu mesta rođenja i mesta prebivališta, ali naravno i svim gledalcima koji nas prate u čitavoj našoj državi. Višegodišnja je pravna praksa vaša. Šta su najčešći problemi u vezi sa kojima vas Beograđani kontaktiraju? Imovinski. Najčešći imovinski problemi, odnosno problemi stvarno pravne prirode. I imovinski problemi stvarno pravne prirode su, da kažem, u nekoj vrsti korelacije, jer i jedni i drugi na kraju krajeva imaju tu komponentu imovine. Bez obzira da li se radi o nekakvoj naknadi, odnosno zahtevima za ostvarivanjima nekih prava koji se tiču novčane naknade, tako isto možemo govoriti i o zahtevima koji se tiču ostvarivanja nekih imovinskih prava. Bilo da se radi o sticanju nekog prava, odnosno nasleđivanju, ne znam, kupoprodajnim ugovorima u vezi sa nepokretnostima, zatim o nekim nerešenim imovinsko-pravnim odnosima gde imamo situaciju koja nije najjasnija u smislu ko jeste, a ko nije imalac nekog prava, odnosno sticalac neke imovine, tako da su to, da kažem, najčešće stvari. Naravno, tu su i krivično pravne stvari koje se sve češće i češće vezuju i za sama pravna lica, ili prosto razvojem našeg krivično-pravnog zakonodavstva svakim danom se sve češće, sve više i više sankcionišu društveno neprihvatljiva ponašanja koje se tiču i samog privrednog poslovanja, odnosno poslovanja koje je u vezi sa određenim službenim ovlašćenjima. Proveravamo u vezi sa čim je poziv naše gledateljke ili gledalca. Želimo vam dobar dan. Ovo je vaš Studio B. Advokat Ivan Simić vam odgovara na koje pitanje? Dobar dan, poštovanje. Takođe. Kuća, katastarska opština Voždovac, Lekino Brde u pitanju. Pod broj 1 u listu nepokretnosti, što nije sporno, porodično stambena zgrada, vlasništvo 1/1. Ovo što je sporno, pod broj 2 u listu nepokretnosti, porodična stambena zgrada, objekat izgrađen bez odobrenja za gradnju, vlasnik nije utvrđen. Šta je sporno pod broj 2? Znači, kuća uopšte ne postoji, ta koja se pominja u listu nepokretnosti ne postoji ni sad, ni pre 45 godina od kad su sadašnji vlasnici i vlasnici. Ne postoji. Šta dalje raditi da bi se uradila ispravka u listu nepokretnosti? Razumeli smo pitanje, hvala na javljanju. Ivane, šta je odgovor? Najverovatnije je da je objekat preuzet iz zemljišnih knjiga, obzirom da je javni registar nepokretnosti, odnosno služba za katastar, preuzimala objekte iz zemljišnih knjiga. Zemljišne knjige su se kod nas formirale negdje 35. godine, tako da je najverovatnije taj objekat preuzet iz zemljišnih knjiga. Ono što jeste neminovnost, to je da se izvrši uz pomoć geometra, da kažem, snimanje, odnosno slikanje tog terena, da se utvrdi da ne postoji apsolutno niti jedan takav objekat na toj parceli, pa da se zajedno sa tim obratite katastru da izvrši brisanje tog objekata. Moguće je da će biti potrebni još neke tehničke stvari u smislu nekih elaborata i tako dalje, ali ovo što sam vam sada rekao jeste, da kažem, okvirni put kojim se mora krenuti. Pre svega, znači, da se ovlašćeni geodeta ili geodetska kuća da izvrši snimanje te parcele, da utvrdi nepostojanje tog objekta, nakon toga toga se obratite katastru i trebalo bi, odnosno moralo bi da taj objekat bude izbrisan iz katastra. Jasno, zahvaljujemo vam na ovom odgovoru. Želimo vam dobar dan, ovo je Studio B, emisija Pitajte me. Danas imate priliku da potpuno besplatno pitate advokata Ivana Simića šta. Dobar dan. Dobar dan. Također slušamo vas. Na telefonu Mila, molim jedno pitanje za advokata. Izvolite. Pre 30 godina izvršena eksproprijacija zemljišta i izvršena isplata izvesne sume novca. Da li sam u obavezi posle 30 godina da vratim tu sumu novca ili je to zastarelo? Hvala vam. Proveravamo. Ivane, izvolite, reći vas. Opšti rok zastarelosti je 10 godina, znači za sva potraživanja, kako novčana, tako i nenovčana. Prekid zastarelosti ostvaruje se svakom radnjom pred sudom ili drugim nadležnim organom u cilju utvrđenja, obezbeđenja ili naplate potraživanja. Ukoliko je u roku od 10 godina, a ovde, kako je naša gledateljka rekla, je protekao rok od 30 godina, nije iniciran niti jedan postupak pred sudom ili drugim državnim organom u cilju naplate obezbeđenja ovog potraživanja, smatra se da je zastarelost nastupila, tako da niko od vas ne može, ukoliko neko od vas bude i potraživao taj iznos, a može ga potraživati samo u nekom eventualnom sudskom postupku, ovlašćeni ste da istaknete prigovor zastarelosti i u tom smislu vaša obaveza će prestati. Ukoliko takođe imate potrebu iz nekog razloga da se utvrdi prestanak te vaše obaveze, a neko iz nekog razloga neće da vam da, odnosno dostavi akt ili dokument kojim će biti potvrđeno da je ta obaveza prestala, govorimo o situacijama, imamo specifične situacije u pravnom saobraćaju kada je potrebno da dokazujete da je neka obaveza prestala, za slučaj da taj neko, da taj neki imalac javnih ovlašćenja ne želi da vam taj dokument izda iz nekog razloga, također ste ovlašćeni da u sudskom postupku utvrdite zastarelost tog potraživanja i da se faktički sudskom odlukom imate crno na belo, da pojednostavim našim građanima da je obaveza prestala. Ali to samo u situacijama da vam je taj akt potreban. Ukoliko ne, prosto nemate razloga da inicirate bilo kakav postupak i sebe izlažete, da kažem, i nekom stresu i nekim eventualnim sudskim troškima, bez obzira što će oni biti refundirani. Prosto nema potrebe voditi sudske postupke ukoliko oni nisu neophodni za realizaciju nekog vašeg prava. Hvala. Najbolja tradicija Studija B nije zastarela. Tu smo da bismo pokušali da zajedno rešimo probleme koji vas muče. Izvolite, dobar dan, ovo je vaš Studio B, emisija Pitajte, reći vas. Dobar dan, Snežana Ćosić ovde. Htela bih da pitam šta se dešava kada imate izvršnu presudu 5 godina i sud ne preduzima ništa. Kako mislite ne preduzima ništa? Ne preduzima ništa u smislu da ne možete da naplatite svoj novac, u pitanju je 30.000 evra od čoveka koji vam je srušio kuću. A čekajte, jeste li vi, jel sprovođenje, Sve je završeno. Ne, sprovođenje, izvinite, molim vas. Sprovođenje izvršenja. Da li sprovodi neki javni izvršitelj ili ga sprovodi sud? Ne, ostalo je na sudu. Jeste vi tamo kada je bila izmena onog, vi ste se izjasnili da ostajete pri tome da vam sudi, jel tako? Da vam kažem, tu ste možda, bez obzira što ja o javnim izvršiteljima i nemam neko, Bog zna kakvo, lepo mišljenje kao profesionalac, jer prosto smatram da taj novi institut našeg pravnog sistema nije baš najbolje sređen i uređen, ali u poziciji poverioca, za poziciju poverioca javni izvršitelji su mnogo bolji, mnogo efikasniji od suda, jer imaju mnogo, da kažem, mnogo jednostavnije i bolje mehanizme kako mogu sprovesti neko izvršenje. Mnogo lakše mogu, da kažem, sprovesti popis, procenu i plenidbu stvari kod izvršnog dužnika. Mnogo lakše i brže mogu utvrditi da li on ima ili nema neku imovinu, a na kraju krajeva imaju i sami finansijski i ekonomski interes da naplate vaše potraživanje, jer će u skladu sa tim i oni ostvariti tu svoju takozvanu nagradu. Tako da, ajde, ali obzirom da ste ostali pred sudom, prosto jedini način koji vam preostaje jeste da se pismenim putem obraćate izvršnom sudiji, odnosno izvršnim radnicima suda, te da od njih zahtevate da u zavisnosti od toga kako ste opredelili izvršenje, pretpostavljam da tu nema nekih novčanih sredstava na nekim računima, jer da ima do sad i već postupak bio okončan. Stvar bila rešena, da. Jeste, ali ali je izvršena procena njegove imovine, razumete? A što se ne prodaje? Ili ima nešto od nepokretnosti? Ima nepokretnosti i to je sve popisano, ali ništa se ne radi dalje. A koji vam je to sud? Ja ne znam koji... Ajmo da apelujemo na nekog, da kažem, izvršnog sudiju, da prosto, da kažem, moguće bilo je da... U Katanićevoj. Verovatno drugi. Pazite, menjali su se sudovi, ne želim stvarno da branim svoje kolege iz suda, menjali su se sudovi, menjala se nadležnost i tako dalje. Nije ni njima baš najjednostavnije, prosto jedan sudija je nasledio, da kažem, predmete drugog sudije, međutim, prosto, obzirom da se ovde radi o jednoj nespornoj životnoj situaciji, izvršni postupak je procesni postupak, tu nema, da kažem, nekakve rasprave. Prosto treba da se sprovede postupak prinudne prodaje nepokretnosti koja je popisana i mora da se zakaže. Prosto nekom urgencijom obratite se sudiji koji je zadužio taj predmet, pa na kraju krajeva i otiđite tamo kada on prima stranke, objasnite mu da prosto se na neki način ubrza, odnosno inicira zakazivanje te javne prodaje, ako sam vas razumeo, da ste u tom izvršenju došli do toga da se prodaje nepokretnost izvršnog dužnika, je li tako? Jeste, a kažite mi... Zakucajte vi na vrata tog sudije slobodno, onoga dana kada on prima stranke, nemojte kada mimo vremena određenog za prijem stranaka, raspitajte se kada je, zakucajte, ponesite mu sve što imate, ponesite mu taj broj i usput spremite jednu malu urgenciju, 2 rečenice, molim vas da se zakaže javna prodaja ili molim vas da postupite. Nemojte se u stvari opredeljivati, nego kažete molim vas postupite po vašim ovlašćenjima i preduzmite sve što je neophodno u cilju završetka ovog postupka. Hvala vam veliko. A da li ima samo svrhe pisati predsedniku suda? Probajte. Pa nikad nije zgoreg pisati predsedniku suda. Ne može da škodi. Ne može da škodi. A može da koristi. Hvala mnogo na pozivu. Srdačan pozdrav Snežana. Jasna nas pita preko Vibera. Suprug je kupio stan pre 5 meseci, delom iz stambenog kredita, delom od nasledstva. Želi da se razvede i da izbaci zajedničku kćer i Jasnu iz stana. Ona pita koja su njena prava. Šta znači da izbaci? Baš tako piše. Niko nikoga ne može da izbaci. Da vam kažem, ono što jeste, ono na čemu mi insistiramo i apelujemo, kada god govorimo o javnosti, govorimo svoje ime i u ime većine svojih kolega, a to je da nema nikakvih vanpravnih sredstava. Ne možete nikoga da izbacite ako nemate u pravnom saobraćaju odgovarajući pravni akt. No, znate i sami da je realnost nešto drugačija, da ponekad i samovolja u partnerskim odnosima zavlada. Da vam kažem, postoji instituti koji se zovu habitati o pravo stanovanja, međutim, ovde imamo i nešto što je stečeno, to što je stečeno iz nasledstva, tu moramo biti realni da je taj deo njegove posebne imovine. Svako, pa i vi, pa i ja, ono što smo u neku svoju bračnu i vanbračnu zajednicu uneli kao nešto što smo dobili od svojih roditelja, od svojih predaka, jeste nešto što je naša posebna imovina. U odnosu na ovaj drugi deo koji se tiče stambenog kredita, to je takođe nešto što predstavlja istovremenu i obavezu. Ukoliko bi isticali, da kažem, bilo kakvo pravo prema tom preostalom delu nepokretnosti koja je stečena iz kredita, morate biti svesni da u zajedničku imovinu ulaze ne samo potraživanja, već i obaveze. Znači, delite ne samo ono što ste stekli, nego i ono što ste dužni. Tako da, tu se takođe mora biti oprezan. Pored svega toga imamo taj institut habitacije koji se zove pravo stanovanja, gde u slučaju da je dete maloletno i da nema odgovarajućih, da kažem, sredstava, odnosno nema mogućnosti prosto za krov nad glavom, majka kao zakonski zastupnik ili otac kao zakonski zastupnik tog deteta imaju pravo stanovanja na stanu drugog supružnika pod uslovom da takva odluka ne bi predstavljala očiglednu nepravdu za tog supružnika koji je vlasnik te nepokretnosti. Mnogo hvala, razumeli smo odgovor. Olgica nas pita, želela bi da izdaje stan na dan, proverava kakve su njene obaveze i šta bi trebalo tim povodom da učini kada je o porezu, odnosno plaćanju poreza. Može li tome da se utekne? Pa ne moram, da vam kažem, ja nisam sklon da na bilo koji način bilo koga i savjetim i podučavam da treba da utekne bilo kakvom porezu. Prosto porez mora da se plati. Ako želimo da imamo ozbiljno društvo, ako želimo da imamo ozbiljne institucije koje će štititi prava svojih građana, bilo fizičkih, bilo pravnih lica, i ukoliko želimo da ističemo zahteve prema tim imaocima javnih ovlašćenja moramo biti svesni svojih obaveza. Nisam za to da se na bilo koji način izbegava porez, koliko god to sad zvučalo nepopularno i koliko god će me možda neko, da kažem, od naših gledalaca i gledalaca i ukoriti, ali prosto samo plaćanjem poreza možemo realizovati i ostvariti izvestan stepen pravne sigurnosti. To je apsolutno tako. Poreza niko nije bumakao, tako da stvar je više nego jasna. Hvala i na ovom odgovoru. Izvolite, imate prednost, slušamo vas, dobar dan, ovo je vaš Studio B i emisije, pitajte. Alo? Izvolite. Oprostite, molim vas, pošto ste vi gradska televizija i izlazite u susret građanima, želim da postavim jedno pitanje. Slušamo vas. Da li je moguće da jedan običan građanin, odnosno 1000 običnih građana, nema nikakvo pravo u odnosu na jednog čoveka koji ima nekakav klub pod šifrom KTM, koji nas maltretira već godinama. A gde se nalazi taj objekat? KTM se nalazi na Dorćolu. U kojoj ulici? Clemenceau 22. To je nesnošljivo. Oni počinju sa radom u 12 i nastavak njihovog rada je u beskonačnost. To je danima. Mi smo u getu. Sa svih strana to je atak na mozak, ne znam na šta više. Miodraže, hvala na pitanju, razumeli smo. Kažete da, i čuli smo već apele naših gledalaca da se nam ovu stvar reaguje. Čini se da ima mnogo para, ako je skraćenica ovome koliko para, toliko muzike. Pa da kažem, obzirom da je taj objekat u neposrednoj blizini iz mog stana, tako da sam i ja ugrožen upravo obavljanjem delatnosti ovog objekta, sticajem okolnosti, obzirom da me mnogo komšija zamolilo da se uključim u rešavanje čitavog tog problema, pa sam se angažovao, pa sam došao do podataka da taj objekat ima radnike koji su neprijavljeni i da se zbog toga protiv njih vodi prekršajni postupak. Takođe sam došao do podatka da taj objekat Koliko para, toliko muzike, koji se nalazi u ulici Žorža Klemansoa 22, je bio jedno vreme zatvoren zbog nepoštovanja fiskalne discipline. Buka koju oni proizvode je u apsolutnoj nesrazmeri, ne samo nesrazmeri, već ugrožava život, zdravlje i bezbednost stanara ulice Svetozara Miletića, Mihizove, Pančevačke, Dunavske, Venizelosove, znači prosto... To je Dorćolsko jezgro, sve ulice ste pomenuli. Da vam kažem, tu postoji jedna vrsta vakuma, znate, tu postoji jedna vrsta vakuma, odnosno mislim da nadležni imaoci javnih ovlašćenja nedovoljno posvećeno pristupaju tom problemu, obzirom da taj objekt je van stambene zgrade. I samim tim što je van stambene zgrade, on je apsolutno izvan bilo kakve kontrole koja se tiče proizvodnje buke. Pazite, prosto to je em što je neprimereno, a druga stvar, bez obzira na proizvodnju buke, nemoguće je da jedan objekat i nedopustivo da jedan objekat prvo ne ispunjava osnovne fitosanitarne uslove. To je informacija koju sam dobio kada sam se obratio inspektoru rada koji je kontrolisao, da kažem, taj objekat. To je jedina inspekcija koja je vrlo savjesno i čestito, da kažem, izvršila kontrolu tog objekta, utvrdila nepravilnost. Fitosanitarna? Ne, inspekcija rada. Inspekcija rada. Utvrdila nepravilnost za koju je ona nadležna, pokrenula prekršajni postupak, obavestila druge inspekcije o mogućim nepravilnostima za koje ona nema nadležnosti. I ja molim ovoga puta i poresku upravu, molim i fitosanitarnu inspekciju, molim i sektor za vanredne situacije MUP-a da proveri protivpožarnu ispravnost tog objekta. Ali pazite, nemojmo da dođemo u situaciju kao u Novom Sadu. Taj objekat nema zadnji izlaz. Ne do Bog da se tamo... Oba bi trebalo ovog trenutka da se pomerimo sa mesta, da se to nikad ne ponovi. Taj objekat apsolutno i po meni i po mišljenju mnogih, da kažem, i komšija i kolega i ljudi koji su se bavili time, ne ispunjava osnovne uslove da obavlja svoju delatnost. Da ne govorimo o tome, znači o proizvodnji buke, koju zajedno sa još jednim objektom koji je otvoren u delu Luke Beograd, pazite, Luka Beograd je takođe ustupila deo svoje imovine takođe nekom još neutvrđenom zakupcu koji emituje još agresivniju i jaču muziku. I ja bih vas molio da, kažem, jednom petkom i subotom da i vi kao televizija dođete i vidite kako to izgleda. i sve će vam biti jasno. Kako to izgleda? Ja stvarno ne želim da nikomu uskratim pravo da se zabavlja, da se provodi, da na kraju krajeva, ne znam, izlazi, ali to ne može biti na štetu onih građana koji imaju neki uobičajeni ritam života, a to je da ležu u neko normalno vreme, do ponoći i da ustaju u neko normalno vreme, da mogu da odu i na pijac i da obave sve druge zadatke koje su u vezi sa svoje dece, svojih unuka i tako dalje. Sloboda jeste baš to da živimo po sopstvenoj volji, bez ugrožavanja drugih. Izvolite, slušamo vas, ovo je Studio B, emisija Pitajte 36121111. Slušamo. Dobar dan. Takođe. Dobar dan. Izvolite. Hteo bih da postavim jedno pitanje o advokatu. Investitor ruši zgradu tamo na Karaburmi. Poslao je predugovor i tamo piše, pošto nas ima jedno 6 stanara, samo dvojici plaća stan kad raseljava. Da li po zakonu da plaća svima koje raseljava iz te zgrade smešta i dogradi zgradu? Može da ponovite. Nisam razumeo. Treba da ruši zgradu. Dobro. Nas ima 6 tamo. Dobro. Ovdje je dvojici samo u predogovoru napisao da njima plaća stanovanje dok za tih ruši zgradu i da li u zakonu da svim stanarima 6 plaća stanarinu dok zgradu radi. I u predogovoru još je napisao da on daje 20%. Koliko je na nivou grada da možemo da tražimo, da li je ono 30%? Govorimo o kvadratima koje vam ustupa. On gradi zgradu 1500 kvadrata. E sad, koliko je mi možda tražimo? Koliko je na nivou grada? 30% od te mase koje on gradi ili je nešto niže? Evo odgovora, hvala na pozivu. Ivane, izvolite. Ovdje se radi o klasičnom dogovoru, da kažem ugovoru dve strane. Prinudni propisi ne propisuju obavezu bilo kog investitora u pogledu toga koliko će izgrađenu površinu ustupiti svojim suinvestitorima. To je prosto dogovor, dve ugovorne strane. I tu je faktički kako se ispregovarate, kako se izdogovarate, kako uspete da za sebe izdejstvujete, izboksujete, što bi rekli u nekom žargonu, nešto najpovoljnije, to ćete i dobiti. Ukoliko ste ugovorili 20%, to je ono što po ugovoru mora da se poštuje. Sam ugovor ima tu fazu gde vi pregovarate i kada dogovorite bitne elemente, ono što ste dogovorili, to mora biti čvrsto i jako. Međutim, mene ovdje zabrinjava da se ovdje radi o nekom predugovoru. Ono što moram da kažem našem gledalcu, da ugovor i predugovor nisu isti. Predugovor ne obavezuje. Predugovor obavezuje samo na zaključenje glavnog ugovora. I u predugovoru vi određujete bitne elemente budućeg glavnog ugovora. I o tome treba da vode računa naši građani. Znači, pogotovo u slučaju, da kažem, nekog kršenja ugovora, odnosno neispunjenja nekih ugovornih obaveza i eventualnog spora koji može da nastane povodom toga. Predugovor jeste pravni posao koji isključivo određuje, uređuje, utvrđuje bitne elemente glavnog ugovora, kao što su cena i rok. Tako da tu moramo da budemo vrlo oprezni kada zaključujemo predugovor. Što se tiče drugog pitanja koji se odnosi na plaćanje stanarine, tu također nije prinudnim propisima, javnim poretkom ili ti dobrim običajima. To su, da kažem, neki tradicionalni instituti kojima se uređuje, da kažem, ta vanugovorna obaveza ugovornih strana. Nije propisano da mora obezbediti, ne znam, smeštaj ovakav ili onakav. Prosto to je takođe deo pregovora. Šta ste dogovorili? Ali, naravno, znači, morate voditi računa pre nego što ugovorite, dogovorite šta ste dogovorili i ugovorili. Verovatno su, da kažem, jedan deo, da kažem, naših sugrađana je uspeo za sebe to da ispregovara. Pazite, mi se ne možemo ljutiti ni na koga, bez obzira što i ti investitori, svako od nas je sa njima imao nekako možda negativno iskustvo u smislu da, ne znam, da mu je mnogo, da kažem, lupao ako je zgradio zgradu pored i tako dalje. Međutim, i oni ljudi gledaju kako da zarade novac, kako da ostvare, da kažem, prihod, profit za sebe, za tu svoju firmu i tako dalje. I tu živimo u vremenu u kome živimo gde prosto svako ide za nekim novcem, za nekim profitom i ono što može samo, da kažem, da bude neka vrsta sigurnosti, odnosno zaštite, jeste da vodite računa prvo šta ste ispregovarali, a onda kada ste to ispregovarali da to uokvirite adekvatnim pravnim poslom. I onda je možda previše očekivati da ćemo poštovati kakvu vrstu kućnog reda o tome da nema buke kad ne bi trebalo da je bude. Izvolite, dobar dan, ovo je vaš Studio B, emisija Pitajte, imate reč. Dobar dan. Takođe. Ja sam htjela da postavim više pitanja što se tiče Altine. Ja sam već postavljala nekoliko puta, međutim dobila sam tako neke neadekvatne odgovore. Hajde da probamo ponovo. Cela Altina nema trotoara. Znači, stari ljudi, deca u školu, idu po ulici. Nema trotoara. Mali deo oko škole tu nešto ima. Inače, Altina u dubinu nema nigde trotoara. To je jedno pitanje. Drugo pitanje, kanalizacija, to je već poznata stvar. To je pune ulice vode. Evo sad je pala kiša, trebaju nam maltene čamci kroz neke ulice da možemo da prođemo. Vaše pitanje je kako advokat može da pomogne tu? Kad će rešavati kanalizaciju na naselju Altina? Hvala vam na pitanju. Nadovezat ću se i na ovo što ste vi rekli. Ne, prosto moraju se poštovati. Kao što smo rekli, da svi moramo da plaćamo porez. Konkretno, svi građani dole na Dorćolu, ja vam garantujem i verujem da su svi platili porez na prenos apsolutnih prava, porez na imovinu, sve vrste poreza, poreze na dohodak i tako dalje. I da neko ko ne ispunjava bilo kakav prinudni propis može da maltretira građane. Pa gde je tu logika? Gde je tu logika? Nema logike. Svi moramo da poštujemo propise. Kada ne platimo, ne produžimo parking kaznu, ovu, izvinite, ovu parking kartu, dobit ćemo kaznu. Ako ne platimo tamo u roku od 7 dana, dobit ćemo postupak prinudne naplate, pa će izvršitelj da dođe da nam pleni zaradu. Isto tako, i imaoci javnih ovlašćenja i građani moraju srazmerno i adekvatno da poštuju svoje obaveze. Što se tiče same kanalizacije na Altini, ja tu stvarno ne mogu da pomognem. Mogu da savjetujem građanima, kao što savjetujem i svojim komšijama, da insistiraju, jer pazite, mi smo nebrojeno puta pisali i kabinetu gradonačelnika, i kabinetu gradskog menadžera, i poreskoj upravi, i inspekciji rada, i sekretarijatu za inspekcijske poslove, da prosto u okviru svojih nadležnosti provere da li taj objekat koji, ajde, ako da kažemo da ako je dozvoljena buka, da kažemo to je pravo, nečije pravo na zabavu je starije od prava na život. Ajde, možda su to, da kažem, neke tekovine modernog života koje mi ljudi koji ležemo u normalno vreme i ustajemo u normalno vreme, idemo na pijac, idemo u školu, idemo na posao, ne možemo da shvatimo. Možda su to neke nove civilizacijske tekovine, ali ako uredno ispunjamo sve svoje obaveze, a upravo, da kažem, to jeste poruka naša svim našim gledalcima, da nema izbjegavanja poreza, da nema nekih, da kažem, graničnih pravnih poslova, nego da sve bude u skladu sa pozitivnim zakonskim propisima. Ako je to naša poruka, onda srazmjerno sa tim moramo i trebamo očekivati od imalaca naših javnih ovlašćenja da zaštite svoje građane. Ono što može da bude savet za našu gledateljku i njene komšije jeste: idite, molite, pišite, insistirajte, sigurno će vas neko čuti. Da li će vas čuti odmah ili vas neće čuti, ne vjerujem da tu postoji bilo čija zla namera, ali prosto moramo da nekada shvatimo da gradski vlasti imaju previše problema, ali da bi i vaš problem postao vidljiv, vi morate da budete i vi vidljivi. Ili, ukoliko biste da se samo čujete bez vidljivosti, javite se u jutarnji program televizije Studio B u rubriku 5 pitanja, 5 odgovora. Tako ćemo, čini mi se, zajedno dostići ono što jeste politika grada, da svi građani u čitavom Beogradu ne budu građani drugog reda. Iz Nišana zovu, kažu mi u režiji. Dobar dan, Nišlijama, izvolite, slušamo šta vas muči. Dobar dan, pozdrav vama i vašem gostu. Htjela bi da pitam advokata, javljam se iz Niša, da pitam da li u stečaju firma koja je otišla, a radnik sam bila te firme i zavisnih firmi, da li imam prava na svoje udele? Na udele ne. Na udele ne, ovako na prvu loptu. Ali u parničnom... Halo? Halo, slušamo? Ali u parničnom postupku, da li imam prava, mislim, pred drugim sudom parnični postupak, da li imam prava na te udele? Pazite, u zavisnosti toga šta je vaše potraživanje. Znači, stečajni dužnik, kakvo potraživanje vi imate prema bivšem poslodavcu, odnosno prema firmi u kojoj ste radili? Kakvo potraživanje? U novčanom delu iznosa gde su radnici dali svoj udeo u kapitalu. Aha, pa to je druga stvar. to je druga stvar. Znači, ne govorimo da kažemo nekim potraživanja koji se tiču zarada i tako dalje. Ne, ovde je stečajni upravnik odbio, ali mi je uputio na pravnik. Imate, pazite, stečajni upravnik je, da kažem, prvi filter, da ga tako nazovemo, prvi filter svih potraživanja. I on je taj koji pravi listu priznatih i osporenih potraživanja. On priznaje samo ona potraživanja koja su apsolutno nesporna. To i jeste, da kažem, negde njegov zadatak. Stečajni postupak nije uvek najpravičniji postupak, ali njegova načela jesu neko ravnomerno namirenje stečajnih poverilaca. Možda, da kažem, tu i nije najpravičnije da su u prvom stečajnom redu stečajni upravnik i njegovi troškovi, ali je to tako. To je zakon i to moramo da poštujemo i to je tako dok se to ne bude promenilo. To je tako. Da, ali drugo pitanje, prvo pitanje još... On je vas uputio, izvinjavam se, on je vas uputio na parnicu. Jeste, jeste. Parnici i postupak, da li tu imam u tom delu pravo na udele, jer sam bio radnici i piše tamo, imam iz posebnog lista izvučeno da su radnici faktički deoničari udeli. Da vam kažem, nezahvalno je davati bilo kakve prognoze, ne samo da je nezahvalno, nego je i neozbiljno davati bilo kakve prognoze, eventualno kada bih pogledao i sagledao celokupnu vašu dokumentaciju i celokupno analizirao tu pravnu situaciju, možda bi mogao da vam dam neko svoje mišljenje, ali opet ne prognozu. Da bi mi dali pravo, ja sam dala radnu knjižicu gde sam bila radnik, dala sam posredovne listove, udele i to piše se... Akcije, jel govorimo o akcijama ili udelima? Udelima. A koliko ste vi tamo imali udela? Pa meni nisu dati, već je to sama firma koristila. A čekajte, odakle vama pravo na udela? 44 miliona je bilo. To se vidi iz posredovnog lista. A čekajte... Iz ugovora. A šta je pravni osnov na osnovu čega vi ostvarujete pravo na udele? Govorimo o udelima u društvu sa ograničenom odgovornošću. Udeli su jedno, akcije su drugo. Šta je vaš osnov potraživanja? Čini mi se da smo čuli onaj zvuk da gospođa više nije sa nama. Grešimo li se nam još tu? Delimično smo dali odgovor. Ne možemo da vam kažem. Pored najbolje volje, nikada, ako smo, da kažem, ozbiljni, profesionalni i savjesni, ne možemo davati prognoze u pogledu bilo kakvog sudskog postupka. Pa čak i onog koji je, da kažem, možda i najjednostavniji sudski postupak, jer pravo jeste, nije jednosmerna ulica ili dvosmerna. Pravni saobraćaj je konglomerat, da kažem, svih propisa, samim tim i puteva sporednih i glavnih, i ne možemo nikada davati prognoze. Ako smatrate da imate osnov i ukoliko je vaša procena da možete ostvariti svoje pravo, naravno, samo napred, idite u parnicu, borite se i možda ćete i uspeti da realizujete neko svoje imovinsko pravo, neko svoje potraživanje. Ali ono što ja savjetujem uvek našim građanima jeste bez zaletanja. Nemojmo se zaletati. Nikada. Najlakše se u parnicu uđe, a najteže se iz parnice izađe. I onda posle bude skuplje dara nego mera. Da. Hvala. Ne želim da budem defetista, daleko od toga. Ne želim da na bilo koji način nekoga... Zastrašite i sprečite na naciju. Ne. Samo sveobuhvatna analiza. Nikada, znači, prvo analiza, procena, pa onda odluka. Idemo li ili ne idemo u parnicu. Da bi dobro procenila i naša gledateljka koja nas liberom pita, proverava kada zastareva pravo preče kupovine. Pre 4 godine je bila prodaja, piše nam. To je zastarelo. Kod prava preče kupovine, onaj kome je uskraćeno da se služi pravom preče kupovine može tužbom tražiti, da kažem, poništaj tog ugovora ili dela tog ugovora i zahtevati da se njemu omogući pravo kupovine pod uslovima iz tog ugovora. Ukoliko govorimo o suvlasnicima na nepokretnostima, oni imaju, da kažem, to pravo kao i susedi kod poljoprivrednog zemljišta. Susedi kod građevinskog zemljišta nemaju to pravo. Gledalac Vesa moli da ostavite, odnosno on ostavlja mobilni kako biste uporedili informacije koje imate u vezi sa problemima koje ste iznosili u vezi sa životom na Dorćolu. Tako da ovaj broj telefona ću vam proslediti. Sa zadovoljstvom. I molim vas da naš gledalac bude kontaktiran kad emisija bude završena. Kao i uvek moram da kažem da smo se i gledalcima koji su tražili da ih kontaktiramo javili i koliko smo mogli da im budemo znači od pomoći. Ja verujem da smo uspeli koliko toliko da im pomognemo. Svakako jesmo, to je najbolja tradicija televizije Studio B, da osim u rubrici 5 pitanja, 5 odgovora, budemo tu i svakog radnog dana od podneva do 15 do 1. Na raspolaganju su vam dve telefonske linije, jedna za pozive 3612 i 3612 111, druga koja služi samo za poruke i to one Viber, jeste 065 2 069 064. Snežana pita sledeće. Pita u vezi sa ocem. Presuda suda je glasi na novac od firme koje u stečaju ne može da se naplati. Pita šta bi trebalo da čini. Presuda iz Privrednog suda. Preduzeće je Žito Stig. Pa, prosto, znači, kada pravno lice, da kažem, postane stečajni dužnik, kada se rešenje Privrednog suda otvori stečajni postupak, prvi korak jeste, znači, da vam stečajni sudija prizna potraživanja. Ukoliko je to potraživanje utvrđeno pravnosnažnom izvršnom sudskom odlukom pre otvaranja stečaja, vrlo verovatno, odnosno gotovo izvesno, stečajni upravnik vam mora priznati to pravo, odnosno to potraživanje, izvinite, to potraživanje. E sada, da li ćete to potraživanje naplatiti u celosti ili u delu, zavisi od toga kolika je vrednost same stečajne mase. Stečajna masa je ono što se raspoređuje na sve stečajne poverioce. Stečajni poverioci se razvrstavaju u 4 reda i tako se i gradiraju. Ta komercijalna potraživanja, da kažem, idu u te kasnije redove. I u skladu sa tim vi možete, da kažem, uobičajeno u delu, izuzev ukoliko je stečajna, a to su retki slučajevi da je stečajna masa dovoljna da namiri, jer pazite, ukoliko je imovina stečajnog dužnika tolika da se mogu namiriti svi poverioci, vi ne idete u stečaj, idete u likvidaciju. Znači da nema disbalansa između potraživanja i imovine, da kažem, pravnog lica. Najčešće, mada ne mora da znači, može se stečaj i pod nekim drugim okolnostima i uslovima pokrenuti, ali u najvećem broju slučajeva stečajna masa je dovoljna da se poverioci namire u delu, svaku u odnosu na svoj red i klasu svojih potraživanja. Veliki broj pitanja. Nadam se da smo bili dovoljno jasni, pošto vidim da me... Požurujem da bih odjavila. Ako treba da pojasnimo još nešto oko tog stečaja, ali to je to. Znači, ako imate pravnosnažnu presudu koja je postala pravnosnažno izvršena pre otvaranja stečaja, ulazite u red stečajnih poverilaca i namirit ćete se u delu. Ako ne, ako taj postupak nije okončan, onda se menja i nadležnost suda u kome ste vodili i dolazi u Privredni sud pred kojim se vodi stečaj i tu se postupak nastavlja. I tu ćete prvo morati da dovršite svoju parnicu, pa tek nakon što se ona okonča, možete svoje potraživanje ponovo namirivati kao jedan od stečajnih poverilaca, onako kako smo ranije objasnili, u skladu sa svojim redosledom i svojom klasom potraživanja. Mnogo vam hvala što ste izdvojili vreme za naše gledaoce. Advokat Ivan Simić bio je i sve njegovo znanje na raspolaganju u prethodnih sat. Sutra će u ovoj stolici sedeti koordinatorka Sigurne kuće, dama koja se više decenija bori protiv nasilja prema ženama, Vesna Stanojević. Vašoj pažnji preporučujemo i Nivo 23. Ona počinje za 15 minuta i gost će biti Vladimir Pištelo. Hvala. Zakazujem nam susret za 2 nedelje, ako ste saglasni, i početkom novembra ćemo pokušati da odgovorimo na nova pitanja. Biti na raspolaganju našim sugrađanima je pre svega velika čast, tako da ću se zadovoljstvom prihvatiti vaš poziv i nadam se da smo koliko toliko bili od koristi našim gledalcima. Proverit ćemo to već za 7 dana. Mnogo vam hvala. Ivan Simić, naš gost. Budite i sutra u ovo vreme u Studio B. Tu smo samo zbog vas. Emisija Pitajte je završena. Hvala.